Radeći na obradi Velesove knjige, profesor Pešić je tražio analogije i pravio paralele, tragao za pisanim izvorima kojima je potvrđivao da slavenska pismenost potiče iz mnogo ranijih vremena nego što je zapisano u udžbenicima. Tako, na primjer, navodi dijelo o pismenima bugarskog kaluđera Hrabra iz 10. stoljeća, koji kaže da postoje dva stupnja slavenske pismenosti, do prihvaćanja kršćanstva i poslije primanja nove vjere. A onda se profesor Pešić vraća unazad u traganju za dokazima u pismenosti kod Slavena. Tako je u jednom dijelu arhijepiskopa u Manjcu, Hrabanusa Magusa iz Leta gospodnjeg 847. nalazi podatak da je neki filozof etik, po narodnosti skit, zapravo Slaven, da je rođen u Istriji i da je u prvoj polovici 4. stoljeća načinio slova za slavensko pismo. Dakle, još u 4. stoljeću postoje dokazi u slavenskom pismu. U žitju svetog Ivana Zlatoustog iz godine gospodnje 389. između ostalog piše: Skiti su, sigurno je, postoje mnogi dokazi, bili jedno slavensko pleme. Tračani, Sarmati, Indijci i svi oni koji žive na kraju svijeta prevode riječ boginjenu na svoje jezike. Ta pismenost, dakle, nije bila primitivna, jer prevođenje boginjoslužbenih knjiga podrazumijeva visoki nivo kulture i pismenosti. A vezu Skita sa Slavenima nalazimo i u Velesovoj knjizi. Na jednom mjestu piše kako je Skit bio brat Slavena nastanjenog na sjeveru Ukrajine i da je naselio oblasti u blizini Crnog mora. Kad su se Rimljani pojavili na povijesnoj sceni i kad su krenuli u osvajačke pohode, došli su u dodir sa Slavenima koji su već bili na sjeveru Apeninskog polotoka. A da su se Rimljani suočili sa Slavenima početkom naše ere, odnosno poslije Krista, vidi se iz zapisa Pomponija Melija, koji više puta spominje Tergeste, današnji Trst. Prema mišljenju većine filologa, Tergeste na slavenskom znači tržište, znači da je već početkom naše ere poslije Krista u Istri bilo značajnih gradova sa slavenskim nazivima, što je dokaz prisutnosti većeg broja Slavena koji su već tada zauzimali čitavu osnovu Balkanskog poluotoka širokim pojasom sve do ušća Dunava. Da su Rimljani stupili u vezu sa Slavenima početkom naše ere, odnosno poslije Krista, govori još jedan podatak Pomponije Sabin, koji je umro 60. godine. Godine gospodnje 60. u dijelu Georgika. Kaže kako su Skiti Slaveni znali za spravu koju su koristili na ledu i koju su nazivali Sanike. To što su Rimljani poznavali slavensku riječ Sanike i njihovu namjenu govori o bliskosti života ova dva naroda. Profesor Pešić je u Velesovu knjigu koristio kao izvor za brojne dokaze o porijeklu i pismenosti Slavena. Ona ne razmatra samo pismenost, već i nastanak, postojanje i kretanje čitavog slavenskog naroda. Ogromno područje koje su zauzimali Slaveni u trenutku nastanka pisane povijesti nepobitan je dokaz njihove starosti. Put etnogeneze je dug i spor, pa tako i nastanak ovog naroda i njegova bogata povijest koja traje više od 5000 godina nudi nove istraživačke prodore, suočavaju nauku danas sa veoma složenim iskušenjima. O Radulović. Panteon slavenskih bogova. Slaveni su narod koji o sebi govori kao potomcima svojih bogova. Bogovi su bili njihovi preci, učitelji i roditelji. Zato se oni 5 puta dnevno kupaju da bi čisti izašli pred svoje bogove i slavili ih. S pjevovima, pjesmom, igrom,
kazalištem i smijehom. Svarog je svebog, nebo, apsolut. On nije personificiran, već se u njemu sadrže i iz njega proizlaze sva ostala božanstva, a osnovno trojstvo čine Svarog, Svetovid i Perun. Stvoritelj, zaštitnik, razoritelj. Stvoriteljica, zaštitnica, razoriteljica. Svetovid, zaštitnik, onaj koji daje uvide i prosvjetljenje. Njegov simbol je rog pun medovine, svetog nektra, ambrozije koja pomaže ulazak u sfere svjetlosti i proširenje svijesti. Njegov kontinuitet je sveti vid, vidovdan, njegova životinja je konj, a sveto drvo lipa. Perun, bog groma i kiše, razgraditelj u smislu pročišćenja i stvaranja podloge za novo i više. Njegovo je drvo sveti hrast, zapisi koji se i danas poštuju. U kršćanskom kustu ga nastavlja sveti Ilija. Bjelobog i crnobog, dvojnost osnovnih energija koje održavaju kozmos, plus minus, unutra, vani, dan, noć i tako dalje. Njihovo vječno nadmetanje prouzrokuje sveukupno kretanje i kreaciju nepreglednog mnoštva oblika pojavnog svijeta. Surja ili Horos, dva imena za boga sunca. Sunce kao životodavni izvor veoma je poštovan. Horos je također bog sunca u starom Egiptu, a Surja u Indiji. Neka slavenska plemena smatraju sebe sinovima sunca. Sure ili Surenži koji žive na obalama plavog sinjeg mora. Stribuk, bog vjetra i zraka. Radgost, bog gostoprimstva, izraz poštovanja svakog ljudskog bića kao dijela manifestacije Boga. Kult putnika, namjernika, simbol, kruh i sol. Čislo bog. Bog broja i mjere, onaj koji brine o kozmičkom redu, simbol mu je mandala koja se sastoji od osnovnih geometrijskih oblika kao osnove savršenstva i harmonije. Spoznaja da su osnovna tajna svih nauka broj i mjera. Jaro, simbol mladosti, proljeća, sjetve, atributi, gostoprimstvo, molitva, kupanje, bilje, sve što se sije s proljeća, jaro, žito. Lada, nevjesta, čuvarka, familijarnih i moralnih vrijednosti, čast, rodoljublje i ljubav, cvijet, perunika. Veles, veliki otac naroda koji je Slavenima dao dragocjena znanja, ratarstvo, pčelarstvo i grnčarstvo. On štiti šume, ptice i zvijeri. Njemu je posvećena Velesova knjiga. Smurgl, zaštitnih ognjišta i duhova predaka. Istočnik krsne slave koju Srbi danas svetkuju i štuju. Simbol mu je ognjište ograđeno sa četiri kremen kamena, između kojih je ravnokraki križ. Ravnokraki križ, a sve to zatvoreno u rombu koji simbolizira grob, moguća preteča srpskog simbola sa ocilima. Da li su se tokom vremena okrenula? Krišen, slavljen oko ledu i simboliziran baklju, krijesnice, kresovi u indijskoj tradiciji Krišna. Višnji. Sve višnji. Također postoji u indijskoj tradiciji kao višnju, sveto drvo u višnju. Koledo, vrlo značajan praznik koji se danas proslavlja na dan sunčeve
prekretnice. Koledari, stari Slaveni su samo tada i na Rusalje prinosili životinske žrtve kao i na dan Crvene planine, to je Karpata, iskazujući im takvu zahvalnost zbog zaštite koju su prilikom raznih najezda nalazili u ovim planinama. Doktor Radivoje Pešić. Eto ga, to je prilike to. Eto sad na brzinu, samo da se prisjetimo onog ultimatuma, da se vidi da se nije ništa promijenilo, iako se dosta toga promijenilo, kao što vidimo. Dosta se toga promijenilo vizualno, a to nije ništa, mislim, ništa ne mijenja na stvari. Ništa ne mijenja na stvari, ali ultimatum stoji. Sve to stoji kako je. Znači to da će se ukidati tamo kako smrti. Ovo isto, ovo i ovo nije bitno uopće sad, jer Velesova knjiga je to falsifikat povijesti ili nije, muško, nema veze. Bitno je sad što se dešava. No. Isto kao što je Krist, ono što smo rekli, Krist što reče, ali svakako bi Krist, kako reče, ono, ka pisano je, pisano je, a ja vam kažem, da, tako ja i boginja sad, kako smo rekli. Stane mi mozak i tu, a to smo mi govorili, nema veze. Svakako, bitno je sad što se dešava, ovo je kao budućnost je sada, to je tu. Isto kao i ovo što, sve što se dešava, jel, oko nas. To nije ništa, nije ništa nadprirodno što bi bilo nešto neobično u smislu. Ili da je to plava knjiga, Blue Beam, ovo, ono, to ne dolazi u obzir, to ništa. To smo ja i boginja. Smo i preuzeli i krivnju na sebe, pa samim tim sad se sve dešava, ali ono kako smo rekli da će se dešavati, tako da to nije ništa čudno. To se već prije i dešavalo, jer to bilo kao neko ono, preureknuće dok smo rješavali ove prinčeve i ovo dok su išli u varp, svi pomalo. Pa smo samo stali ja i boginja im da tako lipo, malo sve lipo uredili. Tako da bude lakše je shvatiti ovo dalje što će se govoriti, što smo rekli, da će se oni rascrvotočiti od 20. godine, to sve stoji. Koji što budu inzistirali vamo na bankama, ovo što smo rekli, na sudstvu, na kako smo rekli, bankarskoj lihvi i to, na sudstvu, na oružanju, to će sve ići u crvotočenju. Nema veze sa kakav je trokut, kako, šta. I šta on često stavljaju trokut, oni kao piramidu, pa piramidu vlasti, po raznim teoretičarima zavjere. To su sad već prakse zavjera, nisu teorije zavjere. To je samo etiketa, kako im kažu, da je to etiketa. Teoretičar zavjere, kao da je to nešto neobično. Sad, onda tu, na tom vrhu više nije to i Lucifer i ovi Sotona i ovi, jer njih više nema. Pa su ostali samo ove niže razine koje će se sad crvotočiti, kako smo rekli, od 20. godine pa dalje. Odmah to na prvi prvog. Još će oni ustrajati. Dosta će ih ustrajati, neće svi, ali dosta će ih ustrajati na ovome, na oružanju i ovo što smo rekli, će se ukinuti, jer će se na oružanje potpuno ukinuti. Sudstvo će se isto ukinuti, nešto će ostati malo ovako više kao nešto odvjetništvo, ono u smislu, ta ispomoć neka, kao pomoć za ove koji ne znaju, recimo, ljudi ne znaju neke ono šta bi trebalo u datim momentima, kao neki savjetnici. To bi bili sve savjetnici, znači sudstvo spada samo u savjetovanje kao nešto što ćete napraviti. Isto kao što imaš savjetno, imaju savjetnici za kako ćeš staviti ormar po kući. Smještaj, pa tako da to će spadati u to, drugo ništa nema. Sudstva nema, ja i boginja sudimo, tako da nema smisla ništa. Lihva isto bankarska, to smo rekli, se ukini sve. Znači, ostaje samo štednja, šta će biti, ja sam bio u banci, ovi uoče nemaju štednju sad. Kako se spaja banka, uoče nemaju štednju. A to je jedino od čega će živiti, uoče neće ništa drugo biti. Sad će dava plać, ono dva dana dok čovjek ne uzme pa da je brže bolje. To je jedino što ostaje, znači neće biti ništa. Ovo drugo, to je sad manje bitno, ali eto, samo da se prisjetimo, da ne bi spalo da se nešto promijenilo, a s obzirom da se dosta toga promijenilo vizualno.
Znači sve ostaje isto.